dobar večer svima. Dragi zaljubljenici u glazbu i umjetnost. Jedna godina već je prošla i druga edicija festivala Šutke nam došla. S radošću je dočekujemo, a još nam u mislima žive uzvici i veselje s početne Epidaurusove edicije. Svaki put kad se vraćam iz daleka, Cavtat je prvi puki eliksir duši koja uvijek za ovakim krajem čezne gdje god da se nađe. Epidaurus festival će ove godine u svoju kolajnu događanja uvrstiti niz iznenađenja. Dovešće umjetnost među djecu, životinje, učinit će dobrotvornu akciju, glas svjetske dive, dati opet priliku mladima da se izraze, upriličiti prvu operu Konavljima, prijeći će preko svih mora i stići u srca koja su najpotrebnija. Započet će edukativni sadržaj pod nazivom Škole Epidaurus. Dovodimo tečaj flamenko gitare i flaute. Nedostajat neće i prekrasnih recitala i vrhunskog džezi Epidaurusa. Obilježit će i značajne godišnjice, kao što su ona Pučinjeva, Kazelina, Mesijanova i legendarnih Kveneovih stilskih vježbi za svojih krunidbenih 40 godina. Dovešćemo u Cavtat doajene hrvatskog glumišta, gospara Pera Kvrgića i Gđu Margitić, a predstavit ćemo i novi instrument, raritet nazvan Kampanula. Bit će i opere za djecu, Ivica i Marica, na radost, vjerujem, svima nama. Pridvor je onaj spokojni kompleks koji uzdiše na konavoski drevni način, zaživjet će u potpunom sjaju s glazbom vječnog genija Mozarta. Otvorenje će nas pozvati na ples uz jednu od najboljih plestačica flamenka, a fotografije velemajstora Iva Pervana dovešće u Cavtat i anđele s neba. U svom bogatom koloritu, u veličanstvenoj igri sjene. Epidaurus festival voli i praizvedbe. Praizveće zagrebački solisti i gospodin Vaupotić Epidaurus koncerto za ansambl i bandoneon, napisan upravo za ovu prigodu pod perom Damira Bužlete. Mediteranom će nas obojiti napulske pjesme, a koloritom i čarobnim bojama obogatit će program i brojne izložbe. Na samom kraju, kao da ne volimo končati ovu igru bez granica i euforiju pod cavtatskim ovim nebom, Epidaurus post festum smirit će spektakl od 1000 boja, pretvoriti Cavtat u mirnu lučicu događanja gdje će slikari, pjesnici, glazbenici, glumci, dobročinitelji, prijatelji umjetnosti i životinja postati kao jedno u želji da pomognu i prijateljima četveronošcima kojima je to potrebno, ukazujući na besprijekornu važnost pomaganja. Na posljedku želim srdačno zahvaliti svima, baš svima koji su nam bili podrška, bodrili nas, sufinancirali i podržali na bilo koji način. Hvala od srca općini Konavle, svim sponzorima i subjektima bez kojih Epidaurus ne bih zaživio. Hvala mom predanom timu koji voli svoj kraj i humanizam. Umjetnost je pečat civilizacije, otvorimo joj vrata.